Vježba broj 12. He, hu, hije, ilahi, wa innaha, fihi, hudan, minha, lehabin. U vježbi broj 12 se upoznajemo sa izgovorom harfa H, koje izgovaramo kao i u našem jeziku slovo H. Iza, hewa, wa alquhu. Harf H možemo pisati kada je na kraju riječi i na način koji vidimo, to jest okruglo H. Wa alquhu mislihi qawmahu fi adhanihim waqran inna Allaha bi ajatillahi. Također se upoznajemo sa hemzetul waslom, koji nam služi da povežemo dvije riječi, onu ispred i onu poslije njega. Ehlil kitabi, wal kitabi bejnehuma kellati ilal melaiketi fil fulki fid dunja. Dakle, hemzetul wasl uzrokuje da se dugi vokal i koji je napisan ovdje u riječi fi skrati i da tu riječ povežemo sa idućom fid dunja. Utul kitabe